Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. A situacija na tržištu digitalne imovine ne izgleda dobro. Bitcoin je nakon pada ispod $75.000 u srijedu nastavio sa silaznom putanjom i u četvrtak zaronio ispod 73K. Glavni razlog, nova eskalacija između SAD-a i Irana. No ima tu još negativnih katalizatora. A mi danas između ostaloga donosimo. Dok Nasdaq ruši rekorde, Bitcoin ide u suprotnom smjeru. BTC je izbrisao 6 tjedana oporavka u nekoliko sati. Gotovo $1 milijardu pozicija s polugom likvidirano nakon američkih napada u blizini Hormuškog tjesnaca. BTC ETF-ovi u 8. uzastopnom danu odljeva. I to s preko $2,5 milijarde outflowa. Clarity zakon gubi momentum u Washingtonu, a CME ukida gap eru i uvodi 24/7 Bitcoin futures tržište. Zašto je Stellar unatoč padu tržišta skočio 30%? Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. BTC je tako s klizanjem ispod $73.000 dotaknuo 600-tjednu najnižu vrijednost nakon novih američkih napada u blizini Hormuškog tjesnaca. Iako je tržište već tjednima pokušavalo ignorirati ratnu retoriku i nadati se nekakvom primirju, sentiment se potpuno okrenuo u nekoliko sati, a brzina i veličina likvidacija sugeriraju da su trgovci uhvaćeni u krivom smjeru. Naime, u tih nekoliko sati izbrisano je gotovo $1 milijardu pozicija s polugom, a ono što dodatno zabrinjava je činjenica da su se BTC, ali i kripto generalno, počeli odvajati od tradicionalnih tržišta. Nasdaq 100 i Russell 2000 ponovno su tako probili rekorde zahvaljujući AI euforiji, dok je Bitcoin istovremeno tonuo. To sugerira da problem više nije samo makro ili geopolitika, nego i specifični pritisci unutar samog kriptotržišta. Ili možda upravo još snažnije okretanje investitora prema sektoru umjetne inteligencije. I to ne samo investitora, već i BTC rudara. Naime, mnogi rudari sve više prelaze na AI infrastrukturu i high performance computing, što smanjuje njihovu dugoročnu izloženost Bitcoinu. Naravno, mreža će se prilagoditi, ali jasan je ovo signal uvjerenja što je to što donosi profit ili još gore, što je ključna tehnologija budućnosti. Zabrinjava dodatno i gomilanje BTC-a iz rudarskih novčanika na burzama. Naravno, energija je skupa usred tekućih geopolitičkih nestabilnosti, a operacije se moraju pokriti. Priljevi rudarskih novčanika na Binance tako su ponovno skočili iznad 20.000 BTC-a, što je drugi najveći transfer ove godine. Problem je utoliko veći jer se to događa u trenu kada američki spot BTC ETF-ovi bilježe, blago rečeno, loše rezultate. Odljev od srijede u iznosu od $733 milijuna bio je najveći dnevni minus od kraja prvog mjeseca. Ujedno je to 8. uzastopni crveni dan, pri čemu su ETF-ovi u tom periodu iskrvarili više od $2,5 milijarde. To pokazuje da institucionalni sentiment ozbiljno slabi. Čini se kako kapital trenutno traži sigurnije ili atraktivnije prilike, prvenstveno, kao što rekoh, u AI sektoru i tehnološkim dionicama. Još jedan dokaz u prilog tezi slabljenja institucionalnog sentimenta jesu i podaci da je market maker Jane Street smanjio svoja ulaganja u Bitcoin ETF-ove za oko 70% u prvom tromjesečju, dok je investicijska banka Goldman Sachs smanjila svoju poziciju u istim proizvodima za 10%. Dakle, vidljivo je da tokovi ETF-ova i cjenovna performansa Bitcoina i dalje idu ruku pod ruku. Ipak, postoji jedan igrač koji dalje agresivno kupuje unatoč ovotjednoj pauzi, a to je naravno Strategy. Tvrtka je objavila da je od početka godine kupila više Bitcoina nego što su rudari proizveli u istom periodu. Strategy je akumulirao preko 171.000 BTC-a, dok je ukupna proizvodnja rudara iznosila tek oko 65.000 komada. Drugim riječima, Strategy je apsorbirao 2,6 puta više Bitcoina no što su rudari iskopali. A negativan sentiment na tržištu dodatno je pojačan i političkom situacijom u Washingtonu. Prema analitičarima TD Cowena, sve je manje vjerojatno da će Clarity zakon proći ove godine.
Demokrati sve više traže strože regulacije i odredbe o sukobu interesa, dok republikanci odbijaju dodatne restrikcije i te klauzule o etici koje bi mogle pogoditi kriptoprojekte predsjednika SAD-a i njegove obitelji. Senatorica Cynthia Lummis također je upozorila da bi bez ovog zakona američki developeri ponovno mogli postati mete regulatornih progona samo zbog objavljivanja koda. A sponzor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih walleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kriptoimovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. Pa ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. A kripto tržištu ne pomaže ni makrosituacija. Fedov preferirani pokazatelj inflacije, PCE indeks, ponovno je porastao i pokazao da inflacija ostaje tvrdoglavo visoka. PCE za četvrti mjesec je tako skočio na 3,8% u odnosu na 3,5% u ožujku i 2,8% u veljači. Radi se o najvišoj razini potrošačkih cijena u gotovo 3 godine. Temeljni je PCE, dakle onaj koji isključuje nestabilne cijene energije i hrane, iznosio 3,3%. Istovremeno je druga revizija američkog BDP-a pokazala usporavanje gospodarstva, a zahtjevi za nezaposlenost ponovno su narasli. Konkretno, američki je rast u prvom kvartalu iznosio svega 1,6%, dok su ekonomisti prognozirali 2%. Što se kamatnih stopa tiče, gotovo je konsenzus da će federalne rezerve na svom sastanku sljedeći mjesec kamate ostaviti stabilnima na sadašnjoj razini između 3,5 i 3,75%. Prvenstveno jer Fed, s obzirom na rast inflacije, jednostavno nema prostora za monetarno popuštanje, a to dodatno smanjuje očekivanja oko nove likvidnosti. A upravo je svježi kapital ono što trenutno nedostaje kripto tržištu. Ulagači su vjerojatno očekivali snažnije širenje bilance federalnih rezervi, odnosno nastavak kupnje američkih državnih obveznica i sami time dodatnu likvidnost za tržišta. Međutim, prevladavajući trend iz prethodnih mjeseci izblijedio je u travnju kako se ukupna imovina Feda stabilizirala. Odluka Feda da djeluje opreznije vjerojatno je potaknuta također naglim rastom cijena nafte, što povećava inflaciju. Ukupna imovina Feda ostala je tako zaglavljena na blizu 6,7 bilijuna dolara od 15.4. S druge strane, postoje i neki pozitivni signali za industriju.
CFTC je odlučio povući kaznu protiv Geminija iz ere prošle administracije, što mnogi vide kao još jedan dokaz da ova nova zauzima znatno blaži stav prema kriptokompanijama. Treba spomenuti i vijest da jedna od najpoznatijih tehničkih pojava na Bitcoin tržištu, takozvani CME Gap, možda uskoro odlazi u povijest. Naime, CME Group objavio je da na svojoj Globex platformi proširuje trgovanje Bitcoin futuresima i opcijama na gotovo puni 24/7 režim rada. Promjena stupa na snagu već ovog petka, a jedini prekid trgovanja bit će jednosatno održavanje nedjeljom između 22 i 23 sata po UTC vremenu. Ovo predstavlja veliku promjenu za kripto tržište jer su upravo vikend pauze CME-a godinama stvarale poznate CME gapove, dakle CME rupe, CME jazove kako želite, na grafovima Bitcoina. Konkretno, dok se spot tržište kriptovaluta trgovalo bez prekida tijekom vikenda, CME futures tržište bilo je zatvoreno. Zbog toga su često nastajale razlike između cijene zatvaranja u petak i ponovnog otvaranja CME-a u nedjelju navečer. Mnogi trgovci upravo su na tim razlikama gradili svoje strategije, vjerujući da će Bitcoin prije ili kasnije popuniti gap. Taj obrazac s vremenom je postao jedan od najpraćenijih tehničkih signala na cijelom kripto tržištu. No sada bi se situacija mogla značajno promijeniti. Budući da će CME futures tržište gotovo cijeli vikend ostati otvoreno, nagli pomaci cijena pri ponovnom otvaranju mogli bi postati puno rjeđi. Time bi dakle, kao što rekoh ranije, i poznati CME gapovi mogli postupno izgubiti važnost koju su imali proteklih godina. Istovremeno, dio trgovaca upozorava da bi jednosatna nedjeljna pauza za održavanje i dalje mogla stvarati kratkotrajne probleme s likvidnošću, posebno u trenucima povećane volatilnosti na spot tržištu. No generalno gledano, tržište ulazi u novu fazu u kojoj će Bitcoin derivati biti puno bliže modelu neprekidnog trgovanja, kakav kripto tržište već odavno koristi. A usred svih ovih događanja traje i jedna od najbizarnijih pravnih priča u kriptoindustriji posljednjih godina, a aktualizirao ju je osnivač Cardana. Charles Hoskinson oštro je kritizirao bizarnu tužbu kojom jedna tvrtka iz Wyominga pokušava preuzeti vlasništvo nad čak 3,8 milijuna neaktivnih bitcoina. Osnivač Cardana nazvao je cijeli slučaj apsurdnim i opasnim za koncept samostalnog skrbništva nad kriptovalutama. Tužitelj pod pseudonimom Noah Dow tvrdi da je razvio algoritam koji prepoznaje Bitcoin novčanike koji nisu aktivni najmanje 5 godina, te sada od suda u New Yorku traži da mu dodijeli zakonsko vlasništvo nad tim sredstvima prema zakonima o napuštenoj imovini. Hoskinson je cijeli slučaj sažao jednom rečenicom, koja glasi otprilike: ako predugo držite novac u sefu, doći ćemo po njega. Upozorio je da bi takav presedan mogao ozbiljno ugroziti jedno od temeljnih načela Bitcoina, pravo korisnika da dugoročno čuvaju svoju imovinu bez posrednika i bez potrebe za aktivnošću na mreži. Posebno kontroverzno je to što tužitelj nema privatne ključeve tih novčanika, što znači da tehnički ne može pristupiti sredstvima, barem ne prije dolaska dovoljno snažnih kvantnih kompjutera. Zbog toga mnogi u industriji ovu tužbu vide više kao provokativan pravni eksperiment nego realan pokušaj preuzimanja tih BTC-ova. A u svijetu altova, barem onih više tržišne kapitalizacije, posebno treba izdvojiti Stellar, čiji je XLM skočio gotovo 30% na dnevnoj razini, nakon što je DTCC objavio suradnju sa Stellarom na tokenizaciji tradicionalne imovine. Depository Trust and Clearing Corporation, poznati kao DTCC, jedna je od najvažnijih financijskih infrastruktura na svijetu. Radi se o američkoj organizaciji koja obrađuje i namiruje ogromnu većinu transakcija dionicama, obveznicama i drugim financijskim instrumentima u SAD-u. Pojednostavljeno, DTCC je backend Wall Streeta. Kada netko kupi ili proda dionicu, DTCC osigurava da transakcija bude pravilno provedena, da kupac dobije imovinu, a prodavatelj novac. Njihov sustav dnevno obrađuje bilijune dolara vrijednosti transakcija i ključan je za funkcioniranje tradicionalnih financijskih tržišta. Zato jest velika vijest kada DTCC počne eksperimentirati s blockchainom i tokenizacijom imovine, kao u slučaju Stellara. To znači da institucije s Wall Streeta sve ozbiljnije istražuju kako prenijeti tradicionalnu financijsku infrastrukturu na blockchain.
Partnerstvo DTCC-a i Stellara signalizira da se blockchain više ne promatra samo kao eksperiment za kriptozajednicu, nego kao potencijalna infrastruktura za buduće financijske sustave, pri čemu se Stellar pokušava nametnuti kao jedan od glavnih igrača. Spomenimo i Hyperliquid, čiji su spot ETF-ovi apsorbirali više od 1% ukupne tržišne kapitalizacije projekta u svega 10 dana trgovanja, što je snažniji start od Bitcoin i Ethereum ETF-ova. Dakle, kapital očito ne izlazi potpuno iz kripta, nego se rotira prema projektima koji trenutno imaju momentum i stvarnu utility priču. Ako pogledamo prema najvećima, Ethereum je ponovno izgubio ključnu podršku na 2K i u trenu snimanja ovog videa trguje se po $1992. ETF-ovi bilježe višednevne odljeve, sentiment je slab, a tržište sve više strahuje od mogućeg pada prema $1500 tijekom 2026. godine. Ipak, najveća Ethereum trezorska kompanija, naravno Bitmain, nastavlja agresivno akumulirati Ether i dalje vjerujući u super ciklus temeljen na tokenizaciji i AI agentima, a sve će se to, naravno prema njima, odvijati na Ethereumu. BNB je na $634 s dnevnim padom od 2,6%, dok je XRP zaronio na $1,30 uz minus od 1,6%. Prethodno se danas XRP trgovao po $1,26, što je njegova najniža razina u više od 16 tjedana. Solarni Sol je na $80 uz dnevni pad od 3,1%, a top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 34 centa i Doge koji je pao na 9 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!